I ove godine održala se fešta od Črišanj, treća po redu. Crikveničku rivijeru preplavio je miris i okus trešanja. Danas smo se okupili u Dramlju da bimo otvorili treću feštu od Črišanj. U Dramlju se to odvija po prvi put ove godine, tako da sam izuzetno sretna što su se ove godine odazvale djeca iz vrtića, dječjeg vrtića Radost, skupina Školjkice, i oni su nam nastupali sa svojim stihovima i pjesmom. Upravo nastupaju djeca iz osnovne škole Vladimir Nazor, treći i četvrti razred, sa svojim uracima na temu trešanja. Ovaj vikend cijeli imamo trešnje na repertoaru. U svim objektima na području Rivijere Crikvenice imamo ponudu jela i slastica na bazi trešanja, a ovdje danas i sutra imamo sajam trešanja, odnosno suvenira, proizvoda na bazi trešanja. Ono što bi još napomenula je da nakon dječjeg vrtića i osnovne škole imamo nastup, tamburaški nastav skupine Barufa, i poslije toga je prodajna izložbeni sajam. Sutra se ponavlja program, u jutarnjim satima nastupa Barufa, a popodne se nastavlja prodajna izložba. U večernjim satima imamo kazališnu predstavu Mire Gavrana, Sve o ženama. Evo, moram napomenuti, ove godine, s obzirom da je bilo vrlo loša i hladna zima, a onda nakon toga je slijedilo dosta kišnog razdoblja, nemamo velike količine svježih trešanja, ali možete na sajmu razgledati, imamo trešnice od keramike, tako da i kolača od trešanja. Od svježih trešanja spravljala su se kreativna jela i pića i u mnogim hotelima, restoranima, slastičarnicama i kafe barovima na cijeloj Rivijeri Crikvenica. U Crikvenici, Dramlju, Jadranovu i Selcu. U ponudi su bile razne torte, pite, štrudle, slastice i specijaliteti od trešanja. Glavnina programa održala se je ispred crkve u Dramlju, gdje su bili izloženi kolači i slastice od trešanja, te autohtoni suveniri.